mislim da je sve prošlo onako u najboljem redu. Mislim da je to ove godine stvarno otišlo korak dalje i to je ono što je bitno. Veliki broj posjetilaca, vrlo lijepa jedna energija, druženje. Moram da kažem da smo stvarno vrlo zadovoljni onime što je uradila turistička organizacija Budve i nevladina organizacija Fešta Đuni. Sezona kreće svojim tokom i tu zadovoljstvo posjećenošću i tako dalje. Tako da sve u svemu vrlo lijepi utisci i najava, ja se nadam, jedne dobre i uspješne godine za sve nas. Da vam kažem, Budva je takvo mjesto, otvoreno mjesto, turističko mjesto, kosmopolitsko mjesto i gdje se susreću veliki broj različitosti, veliki broj raznih djelatnosti, naravno turizam isto vrlo raznorodna grana, tako da negdje je to i prirodno za Budvu i uvijek je to tako i bilo i naravno ja se nadam da će biti u budućem periodu sve bolje i bolje i sve više i više. Ovdje se pokazalo stvarno da je Budva onako koloritna, šarolika i da stvarno ima neku svoju dušu, neki svoj šmek i nama je posebno drago zbog toga što to ove godine išlo, kako sam i rekao, korak dalje. Već sam i rekao i prvu noć kad je bio veliki karneval, mislim da će Budva biti i više od onoga što je bila do sada. Do sada je to bilo nekih 50% crnogorskog turizma, ja se nadam da će ove godine, ne nadam se nego sam siguran da će biti i više od toga i zbog toga naravno veliko zadovoljstvo. Pozivamo sve da nam dođu u Budvu, da uživaju sa nama i da provedu jedno lijepo i uzbudljivo ljeto, ja se nadam.